Petogodišnja Maša Lučić boluje od Arnold-Chiarijeva sindroma i kralježnica joj pritišće mozak. Gotovo svakog dana liježe i ustaje s epileptičnim napadajima, a svakih nekoliko dana pojave se i jači napadaj. Maša ne može govoriti, vidio je oslabljen i mora nositi naočale. Brzo se umara i svakih nekoliko sati mora se odmoriti. Kad je navršila 7-8 mjeseci smo skužili da kasni s razvojem i krenuli po doktorima, po bolnicama, zapravo na obradu kompletnu. I od onda smo mi u bolnici i došlo je odmah sa 9 mjeseci su dijagnosticirali Chiari malformaciju, kost pritišće mozak. I ona je prije 2 godine operirana u Zagrebu, međutim nakon te operacije nije ništa bolje. Prije 2 godine njeni liječnici složili su se da bi se Maša trebala nastaviti liječiti u inozemstvu. Sve pretrage koje su se mogle napraviti u Hrvatskoj napravljene su. Bolest je vrlo rijetka, ali prije nekoliko mjeseci saznali su za slučaj male Stefanie Milde koja je imala istu bolest i uspješno je izliječena. Uz pomoć kluba za Prešićana, za Prešćani i visoke škole posjetili su njenog liječnika u SAD-u koji je zaključio da je Maši potrebna operacija. Za Božić je organizirana humanitarna akcija za Mašu, znači klub za Prešćana. Su nam pomogli da krenemo na pregled u Ameriku i tu se uključila visoka škola Baltar Zakrčelić i naši dragi prijatelji u Zaprešću, njima puno zahvaljujemo. I pregled je koštao $5,000 plus putni troškovi. Uputili su zahtjev HZZO-u koji mora odgovoriti u zakonskom roku od 60 dana, ali Maša ne može toliko čekati. Od posljednje operacije stanje joj se stalno pogoršava, a jedini spas je operacija u Chicagu za koju je potrebno prikupiti 1 000 000 kuna. To je operacija u kojoj se njoj treba napraviti dekompresija na... Dekompresija. Da bi uopće mogla, svi problemi koje ona ima su vezani s tim. Šta će se do koje mjere, a to je i opasno za život, da ako se ne napravi dekompresija. Znači, kašnjenje u razvoju, ne raste, ne govori, nema uopće ravnotežu, koordinaciju, slini jako, kasni sa apsolutno svim. U akciju se priključio grad Zaprešić za donacijom od 20.000 kuna. Ja sam potpisao odluku i zaključak kojem grad daje također 20.000 kuna za liječenje naše Maše. Evo, u petak je kod mene i Mašina mama, te ćemo vidjeti da li i na koji način grad je osobno ili se mi možemo doprinijeti da bi se prijeko potrebe da sredstva skupila u što je moguće kraćem roku. Molimo sve ljude dobrog srca da nam pomognu. Vrlo jednostavan način da okrenu broj humanitarnog telefona Hrabrog Mede na 060-9014. Puno vam hvala svima i nadamo se da ćemo uspjeti u našoj akciji.